Draženka Tunarić. Arahna. Danju i noću, kad god se odlazim pomokriti, jedan pauk uvijek visi sklupčan u kutu iznad kotlića i ne miče se. Pitam se kad stigne plesti mrežu, ako uvijek spava na lelujavim nitima. Koji put ga potičem na pletački rad, prstom zatresem mrežu u kojoj leži. Radi, Arahna, ne spavaj. Šapućem mu u končano uho i on se, sluteći opasnost, uzvrti oko kotlića, pipajući vlakna i praznine, kao da hoda na njima i lovi mušice. Iduću noć opet je na starom mjestu.